Pojava ovog višejezičnog izdanja Temelja mudrosti u uređenju svijeta o 400. godišnjici smrti Hasana Kafije, koju danas obilježavamo, implicira previše toga za jedan prigodni prikaz. To što ona uključuje mnogoznačno je i ne može se svesti na zbir činjenica, niti racionalizirati kao jedna jedinstvena cjelina. Prije svega, u pojavi ovog izdanja sadržan je kako izvorni smisao mišljenja ili savjeta Hasana Kafije Pruščaka, koji je zauzeo stav o pojavama i odnosima što su svijet njegova vremena držali u neizvjesnosti, tako i aktivizam toga izvornog smisla za njegove savremenike, tačnije za osmanlijsku vlast i za političku i intelektualnu elitu među njegovim savremenicima. U njoj je autentično svjedočanstvo o političkoj i društvenoj krizi u Osmanlijskom carstvu u 16. stoljeću, ali i moćna potvrda načelne otvorenosti intelektualnog rada i prihvaćanja, uvažavanja njegovih rezultata u Osmanskom carstvu u tim vremenima. To je ona otvorenost za slobodno mislilačko djelovanje do koje se u zapadnoevropskim zemljama počelo stizati u narednom 17. stoljeću i koja se u kasnijim vremenima izgubila u mnogim muslimanskim narodima. Danas je posebno izražajno njezino izostajanje u muslimanskim zemljama u kojima se napadno nastoji na vjerskim parolama i manifestacijama formalnih strana islamske religioznosti. Pojava višejezičnog izdanja Temelja mudrosti u uređenju svijeta nosi također nataloženi smisao višestoljetnog čitanja, prevođenja i interpretiranja Pruščakova djela u različitim prilikama i intelektualnim okvirima. U tom kretanju i iz tog kretanja promjenljivim intelektualnim krajolicima vremena i prostora djelo se zapravo i zadaje današnjoj povijesnoj svijesti, sprečavajući vezivanje svoje povijesne istine za neku historijsku činjenicu kao njezinu osnovu. Njegov povijesni život, koliko god skroman u odnosu na život velikih dijela klasičnog muslimanskog i nemuslimanskog političkog mišljenja, na sličan način se pokazuje i skriva iza vanjskih potvrda, priznanja i osporavanja od muslimanskih i nemuslimanskih istraživača i čitalaca. Ovo višejezično izdanje Temelja mudrosti u uređenju svijeta koje je pred nama ne osigurava, dakle, sveobuhvatni smisao Pruščakova djela, niti se takvim smislom može raspolagati. Njime se dokumentira prisutnost tog smisla u muslimanskim i zapadnim kulturno-historijskim sistemima smisla i time jamči njegova izvorna vrijednost i pruža oslonac za komunikaciju sa mišljenjem autora koji je imao, već smo čuli, povijesno proživljenu i djelotvornu egzistenciju. A to znači, pored ostalog, da je između nas, koji danas svjedočimo u ovom višejezičnom izdanju Temelja mudrosti u uređenju svijeta i izvornog značenja djela, dugi niz događaja, koncepata, sjećanja, svega onoga što nazivamo poviješću, a što je oplodilo, deformiralo, uzvisilo Pruščakovu prvobitnu zamisao i što nas navodi da u Hasanu Kafiji vidimo mislioca koji nas obavezuje misaonim razlozima i povijesnim aktivizmom koji su za njega i njegove savremenike možda imali i drukčiju razumljivost. Ističem nekoliko primjera tog obavezivanja. Prvi je primjer Pruščakovo potenciranje moralnog i političkog značenja pravde i istine u njihovoj izvornoj islamskoj komplementarnosti. Na početku opisivanja prvog temelja dobrog uređenja svijeta on povezuje uspostavljanje i stabilnost takvog poretka sa pravdom i navodi, citiram, nema vodiča kao što je razum,
čuvara kao što je pravda, mača kao što je istina, niti pomoći kao što je iskrenost. U njegovom razvijanju pravda i istina su naprosto nerazdvojiva svojstva dobrih društvenih poredaka i valjanih sistema znanja, kao što su istovremeno vrline moćnih vladara i dobrih učenjaka. Pola stoljeća nakon nastanka temelja mudrosti u uređenju svijeta, John Milton zastupa stav da su pravda i istina jedno, a njegovo određenje istine kao pravde u našem znanju i pravde kao istine u našem činjenju 3 stoljeća i nekoliko desetljeća, tačnije 2 desetljeća, kasnije probudio je u novi život John Rawls sa svojom glasovitom teorijom pravednosti. Drugi je primjer Pruščakovo moderno povezivanje uma i moći kao klasičnih principa političke filozofije koji su sukobljavanjem i međusobnim isključivanjem obilježili povijest političkog mišljenja. Pitanja vlasti on raspravlja na jasnom razlikovanju i povezivanju moći vladanja i sposobnosti vladanja. U pravdi je moć, a u savjetovanju sposobnost. Nastavljajući se na klasična otkrića da umni razgovaraju, a moćnici nameću volju koja nije mišljenje, on ustvrđuje, i to smo već čuli, da nema mišljenja u onoga koje je usamljen u mišljenju i da se mišljenje može postići više nego mačem i kopljem. Pritom se ne ustručava da kao reprezente pravednog vladanja i mišljenja koje se razvija savjetovanjem navodi vladare iz predislamskog perioda. Treći primjer je Pruščakovo kuranski zasnovano izvođenje naroda, kauma, na političku i društvenu scenu kao nosioca odgovornosti za vlastito stanje. U temeljima mudrosti on 2 puta navodi središnji dio 11. ajeta iz 13. sure, koji je vjerovatno najviše navođeni ajet u pokretima muslimanskog modernizma i koji kazuje da Bog neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sam sebe ne izmijeni. Prvi puta to čini odmah na početku djela navodeći ajet kao nadahnjujuću poruku koja mu je pomogla da pronikne u uzroke nereda u uređenju svijeta i zbrke u odnosima među ljudima, naročito u islamskim zemljama, i da razmišlja o tome što može prouzročiti promjenu tog stanja. Pruščak ne uzdiže narod na razinu subjekta vladavine na način na koji to čini moderna zapadna demokratija, u kojoj se poistovjećuju subjekt i objekt vladavine, ali ga niti ne ostavlja na stupnju pasivnog objekta vladavine na koji muslimanske narode svode vladari koji zanemaruju poruku Kur'ana i provode klasičnu despotsku vlast. On provodi dinamičko ustanovljenje odnosa između nosilaca vlasti i vojnika, učenjaka i pobožnih ljudi, poljoprivrednika, te zanatlija i trgovaca s obzirom na njihove društvene uloge, kako bi rekao i funkcije, potom s obzirom na vršenje vlasti i konačno s obzirom na potrebu za čvrstom povezanošću u jedinstvo osmanskog sistema i tako jasno postavlja, obilježava i postavlja granice za tiraniju i za vlast tirana. U temeljima mudrosti u uređenju svijeta Hasan Kafija Pruščak govori jezikom vjere, mudrosti i politike. Njegov govor je uvjerljiv u tom jedinstvu, ali i teško prihvatljiv u političkim intelektualnim elitama današnjeg svijeta. Mnogo je danas muslimanskih zemalja u kojima se pripadnici vladarskog staleža javno zaklinju u svoju vjernost islamu i u kojima stotine alima neprekidno putem medija šalju vjerske poruke, a niko ne govori o islamskom načelu pravde, o odgovornostima vladara i uleme, o pravu ili obavezi naroda da mijenja stanje u kojem se nalazi. Na zapadu, gdje se najdalje stiklo u ostvarenju prava i sloboda ljudi, nadmoćan je stav političara i intelektualaca koji odbijaju vezu politike sa vjerom, sa tradicionalnim znanjima, sa metafizikom. Međutim, danas se ipak svuda javljaju glasovi koji traže ponovno uspostavljanje izgubljenog jedinstva svetog i svjetovnog, starog i novog, mudrosti i moći. Hvala.